očekujemo da će drugi kvartal nakon snažnog prvog kvartala biti vjerojatno još viša stopa rasta BDP-a. Osobna potrošnja je vrlo visoka, izvoz isto tako vrlo dobar. U trećem kvartalu očekujemo vrlo snažnu turističku sezonu koja je glavna determinanta rasta BDP-a u trećem kvartalu uvijek. I to vidimo iz toga što broj dolazaka je otprilike na razini 2019. tako ga očekujemo, dok se cijene smještaja ugostiteljskih usluga su bitno povećale. U ovom trenutku vidimo i 20 pa i 30% više cijene nego što su bile recimo rekordne 2019. godine, što će vjerojatno dovesti do rekordne turističke sezone. U četvrtom kvartalu očekujemo solidnu stopu rasta, ali četvrti kvartal je u ovom trenutku puno neizvjesniji. On, ja bih rekao, najviše ovisi o kretanju situacije na tržištu energenata, odnosno da li će doći do mogućeg embarga na isporuku plina u Europu, što bi onda bitno promijenilo gospodarske izglede za četvrti kvartal, pogotovo za 2023. godinu, ali o tome ćemo više naravno moći govoriti tada, na jesen ove godine. Ono što očekujem da će u šestom mjesecu dalje rasti stopa inflacije na iznad 11%. To vidimo prvenstveno iz našeg praćenja kretanja cijene prehrane u trgovačkim lancima. Očekujemo da će se one tijekom ljeta kretati na tim nekakvim maksimalnim razinama, 11-12%, da bi pri kraju godine, a pogotovo početkom iduće godine, kad nestane bazni efekt, trebala početi padati. Što se tiče borbe protiv inflacije, naravno ona svakako podrazumijeva rast kamatnih stopa. Ono kako treba sada gledati Hrvatsku narodnu banku kao već praktički dio Europske središnje banke. Europska središnja banka je najavila ovaj mjesec početak ciklusa dizanja kamatnih stopa, znači ne jedno povećanje kamatnih stopa, nego ciklus dizanja kamatnih stopa i očekujem da će se on nastaviti i na jesen.